malo kad te otvorimo svoja srca, kad ti malo pokažemo ljubav i ti izliješ svoju ljubav nazad, nas učiš svaki puta koliko je tvoja ljubav, koja je dubina, koja je visina, koja je širina tvoje ljubavi. To nikad nećemo ni moći, kao što sama lekcija ovdje kaže, naučiti iz udžbenika, već samo kad se otvorimo tvom duhu, Isuse, i dopustimo da nam ti iz dana u dan situacije pokažeš kolika je tvoja ljubav i kako da mi tu ljubav prenesemo na druge, kako da je dijelimo i da budemo svjedočanstvo tvoje ljubavi drugima. Eto, to te molimo kroz ovu lekciju da nam objaviš, da nas to naučiš, Gospodine. U ime Isusa Krista. Poglavlje 31. Ljubav. Ja bih pročitao, prije što krenemo na lekciju, samo Galačani 5, pošto se radi o plodovima, pa da pročitamo nešto što svi znamo. Ali nije zgore ga ponoviti. Naprotiv, plod su duha ljubav i prvenstveno ljubav. Zatim radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost. Protiv ovih ne postoji zakon. I ovo što je meni upalo u oko, što je meni bilo važno. Oni koji pripadaju Kristu, Isusu, razapeli su svoje tijelo s njegovim strastima i požudama. Ako imamo život po duhu, slijedimo duha. Svjetlo. Haleluja. I bi svjetlo. I ovo mi je bilo važno, jer ako želimo da se u nama razvije plod duha, da se razvije ono što je od duha, onda treba umrijeti sebi. I treba umrijeti onome što je od tijela i umrijeti svojim vlastitim požudama i svojim strastima i s ono što nas odlači od Gospodina. Ako želimo se njemu približiti, ako želimo osjetiti njegovu ljubav, jer svi imamo nekakvi pojam i nekako svoje donekle razumijevanje i shvaćanje, ne znam kako da se izrazi, Božja ljubav, nešto što smo do sada doživjeli, a to je uvijek iz situacije kako nas Gospodin vodi, na novo se iznenadimo kolika je to njegova ljubav koju on ima za nas, koju ne možemo niti pojmiti. A tu ljubav Gospodin želi usaditi u nas i želi da naučimo što je pod naslov, naučiti ljubiti, kako ljubiti druge, kako da drugi ljudi kroz nas osjete Božju ljubav. Kaže lekcija, ljubav se nikada neće naučiti iz udžbenika. Ona se mora iskusiti. Prvo moramo dopustiti da budemo ljubljeni, a zatim tu ljubav prinijeti dalje, jer ne možemo dati nešto što nemamo. Tek kad se naučimo primiti ljubav, naučit ćemo onda kako ćemo i dati, a ne možemo dati ono što nemamo. Zato moramo prvo dopustiti da Duh Sveti usadi u nas tu ljubav, da doživimo Božju ljubav. Svaka ljubav potječe od Boga, koji je ljubav. On poduzima prvi korak da ljubav poteče prema nama i kroz nas. Znači, on nama daje svoju ljubav, a da ta ljubav teče i kroz nas, da teče na druge ljude. Jer upravo po ljubavi će nas prepoznati da smo njegovi učenici. I koliko god mi svjedočili i koliko god mi gurali, govorili, na kraju se stvarno sve svede na to kako ćemo se mi obhoditi prema tim ljudima. To je ono najveće svjedočanstvo, upravo ta ljubav koja privlači ljude. Ja se uvijek toga sjetim. Bila ovdje jedna sestra, kad sam tek došao u crkvu sa 14 godina, ja sam ušao unutra i mene je ta sestra zagrlila. I meni nije bilo jasno zašto ona mene grli, ko da me zna, a zna da me ne zna jer ja nju ne znam. I to je meni toliko ostalo upečatljivo, nije bila pastor Kej, nego da je jedna druga sestra, pastor Kej, da ne govorimo kasnije kad si upoznao pastor Kej, to je nešto. Svi mi znamo i svi smo to doživjeli. Ali to mi se toliko useklo kao djetetu, ta 14 godina, i to osjetio sam tu ljubav, tad nisam razumio šta je meni to bilo neobično, ali sam to osjetio. I to je nešto što čovjeka privuče puno više nego naša teologija, naše pobijanje, ne znam, znanstvenih činjenica, ne znam ja čega i na koji način, kako se mi znamo boriti nekad s ljudima. To uopće nije potrebno, nekad je potrebno možda i šutit, ali pokazati ljubav djelima. 1 Ivanova 4.19.21. Što se nas tiče, mi ljubimo jer je on nas ljubio prije. Ako netko tvrdi ljubi Boga, a mrzi svog brata, lažac je. Jer tko ne ljubi svoga brata koga vidi, ne može ljubiti Boga koga ne vidi. Ovu zapovjed imamo od njega, tko ljubi Boga, neka ljubi i svoga brata. I to je ono što je vrlo važno, jer naš odnos prema drugima, prema bližnjima, naš odnos jedni prema drugima, prema braći i sestrama, pokazuje naše stanje ljubav prema Gospodinu. Jer ne možemo mi to na nikakav način sakriti. Možemo možda misliti da skrivamo, ali to će se kad tad pokazati. Jer ako mi nemamo tu ljubav i čežnju
za zajedništvo s braćom i sestrama, onda nemamo ni tu ljubav ni čežnju biti zajedništvo s Gospodinom. Jer ne može jedno bez drugog. Jer ako želimo, kad smo se ljudi se sastaju radi nekakvih zajedničkih interesa, jer nešto žele skupa raditi, jer imaju nekakve zajedničke ciljeve, a mi se sastajemo zbog tog jednog zajedničkog interesa koji se ne može usporediti s niti jednim drugim na ovom svijetu. Radi Gospodina Isusa Krista koji je umro za nas, koji mi je dao svoju bezgraničnu ljubav. I onda želimo tu ljubav dijeliti zajedno, doživjeti, doći ovdje da ga doživimo. Ali ako nemamo to, tu ljubav čežu, doći ovdje susret živo Boga na sastancima, na družbama, onda znači da nemamo čežu za Bogom. Ako je nemamo za jedni drugima, čežu tu ljubav, bratsku ljubav jednu za druge, znači da nam fali one ljubav prema Gospodinu. Jer ovdje piše kako ćemo reći da ljubimo Gospodina ako ne ljubimo svoga brata koga vidimo. Ljubav prvenstveno treba nadahnuti, a tek onda čeznuti za uzvraćanje. Jer mi svi čeznemo da dobijemo tu ljubav, ali treba nadahnuti kod druge osobe, tako da ćemo i mi iskazati tu ljubav. Trebamo učiniti više od uzvraćanja ljubavi onima koji nas ljube, što čak i prirodan čovjek može činiti. Lako je uzvratiti ljubav, a treba nekad učiniti prvi korak, to je teško. Moramo dopustiti da se ljubav umnoži i prelije. Ljubav trebamo proslijediti tako što ćemo poduzeti prvi korak, a nećemo samo čekati da na nju odgovorimo. I to je nekad teško, jer odmah se u glavi javio ni strah od odbacivanja, pa hoće li možda biti odbačeni ako pružimo tu ljubav, ako se prvi isprsimo, ako se prvi damo. Ali to je čin vjere. Moramo zakoračiti, moramo mi nekad biti ti u Božoj ljubavi koji će se prvi dati. A onda ako dobijemo tu ljubav nazad, dobijemo, ako ne dobijemo, mi smo dali sebe, dali smo svoje, dali smo ono za što nas Gospodin poziva, da dijelimo ljubav. Ljubav je uvijek vrijedno zanimanje za dobrobit oni koji ljubimo, ovo je super rečenica. Znači, vrijedno zanimanje za dobrobit drugih, ne samo za ono što ja želim i ne samo za vlastite interese, ono što meni odgovara, već vrijedno zanimanje za dobrobit onih drugih koji ljubimo. Da se zanimamo za potrebe drugih, ne samo za naše potrebe. Jer zato se možemo uvijek zamarati, uvijek možemo o tome razmišljati. Ali Gospodin želi da izađemo iz toga i da gledamo ono što je ugodno drugima. Zato nas je pozvao da služimo i da budemo sluge jedni drugima. Ona raste kroz odnose. Bog nije jedino izvor i početak svake ljubavi, već je osobno pokazuje u svim odnosima u kojima treba procvjetati. I to su po broj jedan odnos muškarca i žene, muž i žena. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu i sam sebe predao za nju. Efežani 5.25. Po broj dva, roditelji dijete. Izaija 49.15. 16. Može li žena zaboraviti svoje dojenče, ne imati sućuti za čedo utrobe svoje? Pa kad bi koja i zaboravila, tebe ja zaboraviti neću. Pardon. Gle, u dlanove sam te svoje urezao, zidovi tvoji svada su mi pred očima. I ovdje što se spominje roditelj dijete, evo ja sam roditelj, hvala Bogu, Gospodin me blagoslovio s djecom i postoje, javi se ta neopisiva ljubav između roditelja i djeteta, između oca i svog djeteta, ali ono što majka ima za svoje dijete, ne mogu reći, ne može se uspoređivati koja je ljubav veća ili manja. Ali to je jedna posebna razina ljubavi koju Gospodin upravo koristi za primjer, to se jednostavno ne može riječima opisati na koji način majka, dobro nama očevima, možda nekad i pretjerano brine, možda to nekad nama i nema smisla, ali tu se pokazuje ta majčinska ljubav koja se jednostavno ne može nekad riječima opisati, nekad je mi drugi ne možemo razumjeti nego sama majka. I upravo tu usporedbu Gospodin koristi da nas ljubi tako kao što majka ljubi svoje dijete, što niko ne može raskinuti. Pod broj 3, odnos među braćom, Hebreji 2, 11-12. Jer svi, i posvetitelj i posvećeni, imaju jednog oca. Zbog toga se ne stidi zvati ih braćom kad veli na vijestiću ime tvoje braći svoju, usred skupštine ću ti pjevati hvale. I po broj 4, prijatelj prema neprijatelju. Ovo što smo čitali po broj 1, između muškarca i žene, po broj 2, roditelji i dijete, i pod broj 3, braća, to su sve nekakve prirodne ljubavi, nešto što je čovjeku prirodno. A ovo, prijatelji prema neprijatelju, da budemo otvoreni prema svojim neprijateljima, da ljubimo svoje neprijatelje, to je ono gdje nema logike, gdje nema smisla, a što nas Gospodin uči da činimo.
ali to ne možemo u svojoj vlastitoj snazi. Jer možemo mi do nekakve granice ljubiti i svi mi imamo svoje granice. I svi smo mi spremni oprostiti određeni broj puta, ali moramo priznati da nam je potrebno kad dođemo do tih svojih granica, baš tad dopusti Duhu Svetom da nešto napravi u našem srcu, da počnemo ljubiti iz njegove ljubavi, crpiti iz njegovog izvora ljubavi. Jer naš izvor ima granicu. Ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite za one koji vas progone, kako biste postali sinovi svog Oca Nebeskog, koji čini da njegovo sunce izlazi na zlima i dobrima i da kiša pada pravednima i nepravednima. Matej 5.44-45. I ako želimo postati sinovi svog Oca Nebeskog, onda moramo činiti ono što Otac čini, a on je ljubav. I sve što on čini, čini u ljubavi prema nama. Ljubav je srž međuljudskih odnosa. Razvit će se kroz odnos davanja i primanja. Znači, potrebno je oboje. Ne možemo samo davati jer ćemo ostati osiromašeni, ne možemo samo primati jer ćemo isto tako u jednom vidu ostati osiromašeni. Potrebno je oboje, i davanje i primanje, da bi osjetili tu Božju ljubav, da bi osjetili tu radost, i davanje i primanje. Potrebno je oboje. Ljubav je najvažnija stvar koju možemo naučiti u životu. Točka. Ona je jedini zdrav način da se odnosimo prema sebi, drugima i Bogu. U svim smjerovima, znači prema sebi, i zdrava ljubav prema sebi, samome sebi, da bi mogli ljubiti druge, ljubav prema drugima, oni koji se nalaze oko nas, svojim bližnjima, ljubav prema Bogu. U sva tri smjera najvažnija je ljubav, i kad smo savršeni u ljubavi, onda smo zapravo savršeni. Ako savršeno možemo ljubiti, onda smo savršeni u svemu, ali znamo da nismo i znamo da je potrebno, što kaže ovdje lekcija, naučiti ljubav, ljubiti. Ali to se ne može naučiti nego kroz nekakve teške situacije, kroz zapravo nekakve čak i kušnje, gdje nas Gospodin stavi da nauči, da nas nauči kako u takvim trenucima kad nije lako ljubit, i onda nam on pokaže što se nalazi u našem srcu, koji je razlog zašto mi u tom trenutku ne možemo ljubiti onako kako on ljubi. A uvijek postoji puno razloga zašto. Najbolje nam je ostati i šutiti. Najbolji način da uvidimo važnost, pardon, onaj jedini zdrav način da se odnosimo prema sebi drugima je Bogu, cijeli svemir se drži zajedno na temelju ljubavi. Najbolji način da uvidimo važnost ljubavi steći ćemo pregledom četiri biblijske izjave koje nastoje odrediti Božju bitnost. I ljubav je jedna od njih. I sad se vraćamo na prvi vjeronauk. Pod broj 1. Bog je duh. Bog je duh i oni koji mu se klanjaju moraju mu se klanjati u duhu i istini. Ivan 4.24. Pod broj 2. Bog je svjetlost. 1. Ivanova 1.5. A ovo je poruka koju smo čuli od njega i koju vam dojavljujemo. Bog je svjetlo i nikakve tame nema u njemu. I nikakvog zla i ništa lošeg ne postoji u njegovoj blizini, i takvi moramo biti mi. Koliko god možemo, on nas poziva da budemo čisti i sveti, ali bit ćemo ako smo razapeli svoje tijelo sa svojim strastima i požudama, što smo čitali u Galaćanima 5. Ali to tijelo treba željeti živjeti. Iz dana u dan razapira svoje tijelo, jer se svakog dana nešto novo pojavi i začudiš se odakle ovo. A Bog zna odakle, iz dubine našeg srca, koje još mi nismo svjesni da postoji, a on nam to polako u svojoj ljubavi objavljuje šta sve postoji u nama i čime se sve treba pozabaviti. Pod broj 3, da sve nije uvijek tako lijepo, Bog je proždirući oganj. Uistinu naš je Bog oganj koji proždire, Hebreji 12.9. On proždire sve ono što ne valja, on će prožeti svojom svetom vatrom i očistiti nas od svega ono što ne valja u našem životu, ako mu dopustimo kroz tu vatru dok prolazimo da on to očisti. E, ta vatra će proći i izgorit će ono što ne valja, ali ako mu nismo predali svoje srce, nastavit ćemo dalje i ostaćemo prazni, ali Gospodin želi da dok ta vatra gori u našem srcu, da izgori ono što ne valja, a da nas onda ne ostaje prazno, već da nas ispuni svojom ljubavom. Onda ćemo biti zadovoljni što smo prošli kroz to i neće nam biti teško prolaziti kroz kušnje i nevolje, jer ćemo znati svaki put što nas čeka na kraju. I najljepše iskustvo koje doživi kad si Gospodin ovdje, kada je Gospodin povede na pokajanje, super je obožavanje, super je sve, ali u tom pokajanju, ja to nikad ne znam objasniti, nikad to riječima se ne može opisati. Kad tu uklečiš pred Gospodinom
istovremeno si toliko tužan i žalostan, a opet si toliko sretan i toliko si ispunjen, te samo njegova milost, njegova te ljubav oblije. I to je nešto najbolje što možeš doživjeti. Znaš da si kriv, znaš da ti nema pomoći, a istovremeno znaš da ono je tvoja pomoć kada ti pomaže, koliko god puta zgriješiš, ako se pokaješ, on će iscijeliti tvoje srce, izveće te na pravi put, izbavit će te od toga i oblije te svoju predivnu ljubav. Pod broj 4, Bog je ljubav, znači on nije samo Bog ljubavi, što ljudi često znaju kako govoriti u svijetu, nego on je ljubav, on je ljubav. Tko ne ljubi, nije upoznao Boga, jer je Bog ljubav. 1. Ivanova 4.8 i meni je jedan od najdražih stihova kad sam se obratio, 1. Ivanova 4.16. A mi smo upoznali ljubav koju Bog ima u nama. Znači ljubav koju Bog ima u nama. I vjerovali u nju. Bog je ljubav i tko ostaje ljubav, ostaje u Bogu i Bog ostaje u njemu. I kad se nađe nekako takva situacija u našem životu, ako odreagiramo u ljubavi, ostajemo onda u Bogu i Bog ostaje u nama. Potrebno je vrijeme da se naučimo duhovno odnositi jer smo bili duhovno mrtvi zbog grijeha. Ali smo ju oživjeli u Kristu. A biti u Kristu znači umrijeti sebi, umrijeti onome ja, da ono sreme može donijeti rod. Svjetlost nas često plaši stoga što mislimo da će u nama nešto izložiti. Što najčešće i oče. A izložit će ono što ne valja i Gospodin nas izlaže svom svjetlu da nam pokaže što to u našem srcu ne valja. Jer moramo priznati i svi mi to vidimo kogo god da smo s Gospodinom, da uvijek ima onoga što Gospodin treba rasvijetliti, čime se treba pozabaviti u našem životu. Ali mu trebamo dopustiti, to je taj težak korak. A i to je sami čin vjerne. Vatra je stvarna prijetnja zato što plamen može proždrijeti nešto dragocjeno. Nekakvu naviku, dobro, to je dragocjeno je pod navodnika dragocjeno. Nekakvu naviku ili pogrešan prioritet ili neumjerenu naklonost, što na kraju vodi idolopoklonstvo. Međutim, ljubav je pristupačna. Bog je ljubav pa ćemo biti privučeni kako bismo postali sposobni dočekati ga s dobrodošlicom u svemu onom što on jest. I to je taj primjer koji sam spomenuo kada Gospodin uvede u svoju prisutnost. On te neće ostaviti praznim, on te neće usuditi osuda dolazi od onoga tužitelja braće. On te u svoju ljubav vodi u pokajanje, pokazuje ti svojim duhom što ne valja, da mu to predaš. Pod naslov početak učenja kako ljubiti druge. Učenje kako se prihvatiti i primiti ljubav koja nam se pokazala. Početak je učenja kako ljubiti druge. Ne možemo davati nešto što prvo nije postalo sastavan dio našeg bića. Znači prvo moramo naučiti kako prihvatiti ljubav. Kao što je prije rečeno, ljubav prema drugima započinje zdravom ljubavom prema samom sebi. Ovo načelo se proučavalo i u Starom Zavjetu. Levitski zakonik 19.18. Ne usvećuj se, ne gaj srdžbe prema sinovima svog naroda. Ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Ja sam Jahve. Isus je značenje zakona sažeo u novoj zapovedi, u Mateju 22.37-39. On mu odgovori. Ljubi Gospodina Boga svog svim srcem svojim, svom dušom svom i svom pameti svom, zapravo cijelim svojim bićem da ljubimo Gospodina. To je najveća i prva zapovijed. Druga joj je jednaka, ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Ali kako možemo ljubiti bližnjeg svoga kao samog sebe ako zdravo ne ljubimo samog sebe? Treba prvo naučiti imati to zdravu ljubav prema sebi, samoprihvaćanje, da bi onda mogao zdravo ljubiti druge. Ali ova zapovijed koju Gospodin je stavio s njom i ispunio sav zakon i sve proroke i sve odredbe koje postoje. I opet kažem, ako smo savršeni u ljubavi, ako savršeno ljubimo one koji su kod nas, ako savršeno ljubavi ljubimo Gospodina, mi smo onda savršeni. Ali znamo opet da to treba naučiti, da nismo još uvijek savršeni u ljubavi. Premda je važno krenuti od samoprihvaćanja, zacijelo ne smijemo tu stati. Ljubav ne smije biti ograničena na ljudske izvore. I zašto to smo rekli na početku? Zato što ljudski izvor ima kraj, ima nekakvi limit dokle mi možemo ljubiti. Ako nam Gospodin kaže da oprostimo 70 puta, 70 puta, 77, nemoguće da čovjek u svojoj snazi toliko puno oprosti. Jer svi ćemo mi nekako par puta reći, pa nisam ja lud, neće me neko pravi budalom.
Ko će to podnositi svaki put, pa isto. Ali zato što dođemo do svojih krajnjih granica i kad dođemo do te svoje granice, svoje ljubavi, ljudske, iz ljudskog izvora, ono što mi možemo, jer svak od nas je različitog karaktera, neki su malo skloniji pokazati više ljubav, neki malo manje, ali to uopće nije bitno, ovo se govori o plodu duha, ono što dolazi od duha, od Božjeg izvora ljubavi. E tada u tom trenutku kad treba oprostiti, kad smo na kraju svojih snaga, taj Duh Sveti nastupi i On nam da snage da možemo oprostiti. Ali opet treba tražiti Duha da nam da snage. Jer ako mi nećemo, ni Gospodin šta neće učiniti nasilju. Ostaćemo gdje jesmo. Bog nas je dodatno obskrbio ljubav kroz Svetog Duha o nama. Moramo se osloniti na ovu potporu, želimo li drugima pružiti Božji vid ljubavi. Znači, ne samo ljudski izvor ljubavi, jer to manje više mogu ajde pružiti ljudi u svijetu, oni ljudski izvor ljubav, ono što dolazi od onih međuljudskih odnosa i onog suosjećanja, ali ono što dolazi od Božje ljubavi, to samo dolazi po Svetom Duhu kroz nas. Rimljanima 5.5, a nada ne razočarava jer je ljubav Božja izlivena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je dan. Sazrijevanje u ljubavi. Ljubav se treba naučiti, ali i primiti. Došli smo u kontakt s vječnim izvorom ljubavi onog trena kad smo smješteni u Krista. Ipak, veliki dio procesa sazrijevanja vezan je uz učenje kako se osloniti na njegove izvore ljubavi i onda ih primijeniti na izvjesnu situaciju. Jer doćemo do svojih granica, do svog kraja, a onda treba primijeniti njegovu ljubav. Ovo je stupnjevit vid učenja. Bog će nas voditi iz jedne u drugu situaciju. Pružit će nam odnose različite dubine kako bi iz nas izvukao dublju i bogatiju kakvoću ljubavi. Učenici se nisu na prvi pogled zaljubili u Isusa, mada su odgovorili na njegovu karizmu i sve ostavivši krenuli za njim. Nakon što je utemeljena početna privlačnost kroz osoban poziv da uče od njega, bile su potrebne 3,5 godine da postanu bliski prijatelji, jer zato što je potrebno vrijeme, kako ljudskim odnosima, tako i s Gospodinom. Svi mi znamo, dobro, možda nije svima, ali većini znam po sebi, kad sam tako došao Gospodinu, bilo ti je nekako teško zamisliti da te Gospodin sve oprostio i da ti baš sve oprosti kada god za to zamoliš, odnosno kad se iskreno pokaješ. I to možda onome koji tek dođe Kristu je nešto najteže iz početku prihvatiti da nam je oprošteno, odnosno sam sebi oprostiti. I ono, uvijek imaš osjećaj, ono religiozno, da ti moraš u svojoj molitvi pokazati Gospodinu koliko je tebi žao. Onda sad se ti moliš, pa Isuse, pa ovo, pa ono. Ali u tom trenutku, ako ti istinski žao, doslovno su dovoljno one dvije riječi da kažeš Isuse, opet sam falija, opet sam pogriješio, molim te oprosti. I onda on izlije svoju ljubav na tebe. Ali to je iz početka teško prihvatiti da on samo tako, nije to samo tako, ali nama izgleda to prednostno da nam tako lako oprosti. I tako nam je lako oprostio, ali nije mala cijena plaćena. On je to svom krvi učinio. Bile su potrebne 3,5 godine, a postaju bliski prijatelji s kojima je razvio čvrste spone ljubavi i vjernosti, ali bilo potrebno vrijeme. Čak i tada prijatelj moj ga izdao za 30 srebrnjaka. Razvitak ljubavi korak po korak u smislu trajnih odnosa razjašnjen je u Evanđelju po Ivanu. Pod broj 1. Počeli su kao učenici koji su predano učili kroz odnos učitelj i učenik. Znači, on je bio njihov učitelj, oni su bili njegovi učenici i slušali su ono što on govori, ono što ih podučava. Na to Isus reče Židovima koji su mu vjerovali. Ako ustrajete u mojoj nauci, uistinu ste moji učenici. Upoznat ćete istinu, a istina će vas osloboditi. Ivan 8.31.32. Ali ako ustrajemo u njegovoj nauci, a ovo je njegova nauka, riječ Božja. I čim jedan dan preskočiš i čim jedan dan ne čitaš, odmah se to osjeti, odmah, ne znam kako da to opišem, postaneš nervozniji. Jer nemaš ono nešto čemu bi razmišljati cijeli dan. Dovoljno je nekad samo jedna riječ, jedna rečenica da ti Gospodin pokaže da te to hrani cijelog dana, da ustraješ u toj njegovoj nauci, da slušaš njegovu nauku, ono što je on učio, ono što on govori. Pod broj 2. Naučili su kroz naukovanje da se ljubav izražava služenjem.
postali su sluge svog učitelja. Opet je tu učitelj učinio nešto što je bilo tada revolucionarno, nešto čudesno. Svi su oni htjeli biti prvi, svi su oni htjeli biti oni kojima će se njima služiti, ali Gospodin je rekao da čini upravo suprotno, ako žele biti prvi, da budu posljednji, da budu oni koji služe, na taj način se iskazati ljubav. Ali ako smo mi prvi, ako smo mi gore na tronu, teško da mi možemo nekome iskazati ljubav. Mi smo tu najčešće da mi primamo to, bravo, bravo, svaka čast, i mi primamo ljubav. Ali ako smo mi dole, i ako smo mi među ljudima, ako smo otvoreno srce, onda možemo pružiti tu ljubav, onda ćemo tu ljubav primiti nazad. I bit ćemo blagoslovljeni puno više nego da smo mi, ne znam ti ja tko, u svojim očima. Vi mene zovete učiteljem i gospodinom, pravo velite jer to jesam. Dakle, ako ja, gospodin i učitelj, oprah vama noge i vi ih morate prati jedan drugome. Morate prati jedan drugome. Ivan 13.13.14. Pod broj 3. Isus je s učenicima kao s prijateljima dijelio povjerljive stvari. To je došlo kroz neko vrijeme. Vi ste moji prijatelji ako učinite što vam zapovjedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna što namjerava činiti gospodar. Nazvao sam vas prijateljima jer vam saopćih sve što sam čuo od oca. Ivan 15.14.15. Jer gospodin je sam rekao, tko su moja braća i moje sestre? Oni koji vrše volju moga oca. I ako vršimo njegovu volju, onda postajemo braća i sestre s njim. A gdje ćeš bolje stvari nego biti da ti je Isus tvoj brat, tvoj učitelj, tvoj otac i sve ono što nam treba. Broj 4. Isus se sasvim poistovjetio s nama, prihvativši ljudska ograničenja. Postao je pravi brat. Jer, riječ Božja kaže, nije se ljubomorno držao božanske časti i slave, već je došao tu među nas i to je jedan vid ljubavi. Odrekao se svega toga da bi došao nama, služio i na kraju dao svoj život da bi mi živjeli u toj ljubavi. Isus joj reče, nemoj me dulje držati jer još nisam uzišao k ocu, nego idi k braći mojoj i reci im, uzlazim ocu svome i vašem ocu, svome Bogu i vašem Bogu, Ivan 20.17. I pod broj 5. Isus je iskazao posebnu naklonost Ivanu koji je uvijek htio biti u njegovoj blizini. Ivan je postao učenik kojeg je Isus ljubio. Petar se obazre i vidi gdje za njima ide onaj učenik kojeg je Isus osobito ljubio. Onaj koji se na večeri bijašao slonio na Isusove grudi i upitao, gospodine, tko je taj koji te ima izdati? Ivan 21.20. Isus je 3 puta pitao Petra. Isus je s Petrom htio obnoviti odnos ljubavi na onu razinu na kojoj je bio prije nego što ga je zanijekao. Ovo nećemo lako uvidjeti sve dok ne razmotrimo grčke riječi za ljubav. Isus je naumio dovesti Petra na razinu agape ljubavi, zato što je Petar u početku mogao govoriti samo o snažnoj prijateljskoj emocionalnoj povezanosti koja se zove filio, to je ona niža razina ljubavi. Isus ga je gurkao prema ljubavi koja je bila prikladna za njihov odnos. Time ga je podsjetio kako se nedavno hvalio da će ostati vjeran čak i kad ga svi napuste. Međutim, nije ga podsjetio da ga ostaju u stanju grizoduša, jer to gospodin nikad ne čini, to Duh Sveti nikad ne čini da nas ostaju u stanju da se grizemo, već da nas privuče sebi. Isto tako, pružio mu je nadnaravna sredstva s kojima će ispuniti svoj cilj i to isto čini s nama. Neće nas ostaviti u tom stanju gdje ćemo biti osiromašeni, već nas želi obogatiti, da možemo mi biti obogaćeni njegovom ljubavi, da tu istu ljubav možemo prinijeti na druge, jer to je taj cilj, da oni drugi koji gospodina ne poznaju, da njima bude osvjedočanstvo u ljubavi, u djelima ljubavi. Tako da se nekad stavimo i preko onoga što mi mislimo da možemo. Da se otvorimo, da dopustimo, da nas vide drugi i da vide ono što, kako nas stvari funkcioniraju u našem životu i kako naš život izgleda da bi upoznali gospodina. A ne da se sramimo, ne da budemo zatvoreni, pa šta će reći o meni, pa šta će misliti ovo, će misliti ono. Na takav način nikad neće upoznati Krista. Ako se doista i svi pokolebaju, reče mu Petar, ja ipak neću. Zaista kažem ti, odgovori mu Isus, upravo ćeš me ti, još noćas prije nego što prijetao, 2 put zapjeva, 3 put zatajiti, Marko 14, 29, 30. Koliko god se on hvalja da ga nikad neće ostaviti,
baš te večeri kad se hvalja se baš to dogodilo. Koliko malo treba, ali to je zato što je Petar došao do svojih granica. Zato što je Petar bio na ovoj nižoj razini filio ljubavi, a nije imao onu ljubav koja dolazi od duha, agape ljubav. Gospodin ga je dva puta zapitao koristeći riječ za agape ljubav, no Petar je mogao odgovoriti jedino na razini filio ljubavi. Krist Isus se treći put spustio na Petrovu razinu. Sve što je Petar mogao pružiti bilo je volim te na osnovu osobne sklonosti. Isus mu je rekao da ljubav treba uložiti i pobrinuti se za potrebe drugih. Zato je rekao Petre, pasi stado moje, pasi ovce moje, da se pobrinimo za druge, za dobrobit drugih, ne samo za naše potrebe. Stvarna briga za druge uključit će u suočavanje s pratećim nevoljama, što će i nižu razinu ljubavi pretvoriti u nesebičnu ljubav, ali moraju postojati nevolje. Ne postoji drugi način da nas Gospodin nečemu nauči nego kroz vatru, kroz nevolje, kroz kušnje. I tek se tada u tim situacijama pokaže opet naša granica i dokle mi možemo sami sa sobom i svojim ljudskim izvorom ljubavi i kad on može onda napokon nastupiti da nam da svoju ljubav. Stvarna briga za druge uključit će suočavanje s pratećim nevoljama, što smo čitali. Isus će doći tamo gdje se nalazimo kako bi nam kazao što činiti da izrastemo u ljubav. Postoje četiri grčke riječi za ljubav, a svaka opisuje različitu razinu odnosa i vrste ljubavi koja im je prikladna. Pod broj 1, eros. Strast, posesivnost. Posesivnost nije nešto, to je nekakav, ajde, iskriven vid ljubavi, nešto što traži više da je meni ugodno bez obzira na stanje druge osobe. Čežnja, žudnja i želja posebno u seksualnim odnosima. Pod broj 2, storge. Prirodna obiteljska naklonost. Sposobnost iskrenog suosjećanja. Znači imati ono zdravo suosjećanje što se događa s drugom osobom, da se možemo radovati kad se druga osoba raduje, kad se možemo plakati s drugom osobom, potrebna je ta storge ljubav na grčki. Pod broj 3 što smo spomenuli, filio ljubav, naklonost, bratska prijaznost, nježnost, međusobna privlačnost ili sklonost, gostoljubivost, ishod zajedničkog rada na zajedničkim ciljima, to ljudi znaju doživjeti često i na poslu. Kad zajedno rade na nekakvim poslovima i pogotovo kad se nađeš, a to nam doživjeti u svom poslu, kad nađeš u nekakvim težim situacijama, kad se nađeš u nekakvim situacijama koje nisu baš lake za proživjeti, onda te to dodatno poveže, dodatno ljudi osjećaju tu bliskost. I to je nešto što je dobro, ali u svim tim situacijama mi moramo odašljati Božju ljubav. Da se vidi ta agape ljubav po broj 4 i tu ćemo stati, gdje ćemo nastaviti sljedećeg puta i gdje ćemo govoriti o ponovićemo agape ljubav i govorit ćemo o posesivnosti. Amen.